Rade. Dragi braći i sestre, danas imamo obilježavaju dva slavanja, jedan rođendan i spremnost, to su plodovi zemlje, danas slavimo dan kruha u našoj župi, dan plodova zemlje. Ovdje smo onako u đuture stavili neke od plodova zemlje da se podsjetimo kako je to sve bogato, lijepo, sveto i da budemo na to zahvalni, a da ne idemo samo konzumni pena, spolica, dignemo platinu i gotovo priča. Nije to priča koju mi želimo. Druga jeste, danas je dan jer uvodno misija sam predvira kad se sjeća na godinu za misije, kada moto da vrši misija je uzeti iz prvog Izaije, evo me, mene pošalje. Mene pošalje za svaku zadaću. Mene pošalje zadaću i u svojoj obitelji, pošaljem vam zadaću, na zadaću i na posao koju trebamo raditi, ne da budu druge gura, nego ja sam taj i evo ja ću to. Neka ove dvije činjenice ispune da nešto mi se stvari ovaj sveti nedeljni dan. Pokajamo se svima svoje grijehe. Ispovijedam se ovo sve moguće i da vam rečeš da se riječi u prvomalo, miši u riječu, djelom i prostom. Moj grijeh, moj grijeh, moj veliki grijeh. Zato molim blaženu majku Nazarecu, ti si malo tamo. Sve anđele sjede i vas vraćo, da se mojih neznamo neko svojim odnaši. Smilovan nas i se mogući dobro, puste nam grijehe naše, prevel nas u život vječni. Thank you.
Gospodine Bože, ja naše Boži, Sine Oče, koji ne uzimaš rijeke svijeta, smiluj nam se, koji ne uzimaš rijeke svijeta, primi naš
Početak prve posljednice svetoga Pavla Apostola s Solunjanima. Pavao, Silvan i Timotej, crkvi Solunjana, u Bogu Otcu i Gospodinu Isusu Kristu. Milost vam i mir. Zahvaljujemo uvijek Bogu za sve vas i bez prestanka vas se sjećamo u svojim molitvama, spominjući se vaše djelotvorne vjere, zauzete ljubavi i postojane nade u Gospodinu našem Isusu Kristu, pred Bogom i Ocem našim. Svjesni smo, braćo, od Boga ljubljena, vašeg izabranja, jer evanđelje naše nije k vama došlo samo u riječi, nego i u snazi, u Duhu Svetomu i mnogostrukoj punini. Riječ je Gospodnja. Ko će suhati ručak, ko će očistiti tu obitelj, ko će
to će neku zadaću uzeti. Stavno se uvijek bi željeli kao u vojsci. Vi naprijed, a generalni će biti u stožeru. A pravi, kao što smo osjetili se ovih dana Blage Zadruge, jedan od najhrabijih i najpečatljivijih vođa naše obrane, on je bio uvijek u prvi red. Nije rekao, idite iz mene, nego za mnom idite. Za mnom. Evo mene pošalje, evo ja ću se staviti, ja ću svoj obraz staviti, ja ću se postaviti, nek mene tuku radi tebe. To je crkva koja, kad me apostole misionara crkva traži, jer misijski rad traži žrtve. Vi znate da, evo, Vijeko Čulić, jedan naš misionar, je spasio neke ljude, bio je ubijen dole u Africi, za ime Isusovo. Evo, naš misionar Ilija Barišić, koga ćemo utorak ovdje sresti, njega su napadali, boli ga noževima, prohodnije evo, on neće vidjeti, on se želi tamo vratiti, govori, za mene vjera nije abstraktna, za mene je vjera život. Jer donoseći Krista, kršćani su donijeli ipak i kulturu, i zdravlje, i napredak tih naroda. Narod Inka, gdje su katolici najljepši išli, na Sjevernu Ameriku su išli Englezi, oni su to potapali do zadnjega, tako biti. Narod Inka, na primjer, koji je ponosan jedan narod, kršćani su činili puno zla, a ne u ime Isusovo. Nego ime pohlepe pojedinih generala i vojnika. Uvijek ostaje, to je jedan primjer, nekoliko svećenika i vojnika, najviše Bartolome de las Casas, koji je 6 puta prešao oca da bi uvjerio kralja da oni Indios imaju duše, da tu nisu vjerili. Iako su druge boje kože i drugog izgleda, imaju ljudsku dušu i ljudska su bića, jer su ovi tvrdili, oni nisu ni ljudska bića. Možeš razliku što hoće. Kad su oni osvajali gore Inke, kako su i na prevaru, imali su puške i topove, Inke su imali strijele i kople. I naravno su bili. 10 Španjolaca je moglo dobiti 1000 Inka. Ili, uzimimo Afriku. Šta sam donijeli u Africi? Imao sam donijeli. Makar ne se te nikoli običajne kulture. Donijeli smo prvo vrijeme Isusa, ali s time napredan. Iskorijenimo glavu. Pisano se sad, jer je kultura i napredak ima iz kršćanskog gnijezda. I zapadne civilizacije, pa makar danas i Kina, napreduje Japan, Indija, rođenje kulture je u grčko-kršćansko-herberijskoj korijenci. Tu se rodila napredak svijeta, i znanost, i medicina, i ekonomija, i sve drugo. Makar se može govoriti i o, vidjeli ste ovih dana u Americi ruše spomenik Kristoforu Kolombu. Juniper Serra, jedan veliki misionar, imamo se srušiti u Kaliforniji spomenik. U ime, što ste nam donosili tu vašu kulturu, što ste nam donosili na ovim kadru vjeru? Jer smo pogazili vjeru naših potanca. Nije baš tako, iako je bilo puno zala, sa vjerom su došla mnoga dobra velika, evo i danas mi, vi, moramo i trebamo i hoćemo. Tamo recimo u Zaljevu, nekadašnjem Kongu, održati školu. Jer oni to je samo 1000 djece ostali bez škole. Ne mišljuš, nemaju, ideš im sada.
Nemoj odjeće, srcaju, dobro, ne srcaju, sad, nemoj šta odmoć. Nemoj bilježnice, nemoj ovo, a Feliks, oni sjede pod drvetom i pišu na Feliks. Ako i mi ne kupimo bilježnice, ako i mi ne kupimo olovke, ako i mi ne kupimo majice, oni stoje, roditelji tamo love, oni nemaju baš te svijesti. To je zanimljivo, ali tako. Zato naša molitva za misije i naša napora komisija, braći i sestre, je iz njenih Kristove zapovjedi. Tamo se crkva mora roditi da bi donijeli plodove i na području, vjere, onda i kulture i sve druga. Ova druga tema koja je ovdje imamo pred sobom, o našem kruhu, o plodovima zemlje, zemlje koja rađa, koja donosi plodove, kruh kao simbol svega potrebnog čovjeku, za koji molimo Oče naš, koje je najpolazište i vrijedno za svaki ljudski rad i trud. Svi naši napori toga kruha. Zarade, ko ćemo li imati kruha? U ovom svijetu besmišnom. U svijetu koji prijeti da nemamo ni kruha, jer se mnogi boje u ovoj krizi da će gubiti posao, a time i kruh, i ruho, i sve ono potrebno za život. Zato ljudi sve zaborave da bi imali ovo materijalni kruh, a ovo što treba sad. Ali zaborave je onaj kruh drugi, koji Isus uzeo kao svoj simbol, kruh živi, koji su naše prvopričesnici prošle nedelje primili po prvi put. Onaj kruh koji hrani dušu, koji je potreban duši, koji, ako njega imamo, onda ćemo smanjiti zabrinutosti od kruha sadašnje, pa smanjiti njegovu potrošnju. Koliko bacimo hrane, koliko uništimo, koliko smo lijeni, koliko su naše vrtovine obrađene. I to je pitanje. Nije samo da idemo u Lidl, u Bedu, u trgovine, tamo, na policama, sve ima ako imaš novaca. Ali to nije ono što mi zaista želimo. Nama Isus ostavio kruh kao simbol svoga tijela i ima simbol svoje krvi, znak njegove istinske prisutnosti, ono što bismo rekli bitno prisutnosti, suštine. Za taj kruh mi moramo. Za taj kruh smo molili, kroz svoje naši ljudi, na stecima, kao biljezima naše vjere i povijesti. Stresi su nekako najjači biljez noci. Tako zvali bili u bilici ikarski. Stresi je bili. A čega bili? Ili bilje, ili znam. Prvo redu te vjere tog sjećanja, ti izrečaja. E na tim stresima kojih imamo i ovdje. Evo, naši smo, sjećate se sve toga, Mihovela sreća tu gore, iznad Čajkovice. Bilo ih onda u Rijeci, potučeni su zajedno, u gradnjama i tako dalje. Na jednom od njih, pisala je molitva koju je Magd Izraela prepjevao. A ona je vrlo sadržajna i nevjerojatno snažno naglašava potrebu duhovnog kruha. Ona glasi molitvu jedinu
znam, u ovom svijetu beskršnom, molitvu jednu imam, molitvu o kruhu i nosušnom. Taj beskršni kruh, to je osnovica, a kruh i nosušni, to je kruh drugačiji. Druge suštine, ino suštine, dakle, ne kruh, materijalni, nego duhovni kruh. Mislio je pisac inosušni kruh, euharistijski Isusov kruh. Za njega ja molim. Dakle, dok slavimo dane kruha i plodova zemlje, mi molimo za inosušni kruh, drugačiji kruh. Kruh koji je za našu dušu, to je euharistijski kruh, koji ako ga primamo s vjerom, ispunja nas snagom, milošću, Božjom blizinom. Evo taj kruh. Tu snagu vjere, tu nesalomljivost, braće i sestre, trebamo i danas. To će nas očuvati u ovim vremenima kriza, izazova, koji postaju sve dramatičniji, ali pred kojima vjernik ne smije se slomiti ni pasti u beznađe, nego s vjerom i sa podizvršću, rekao bi, ići u susret svemu što se događa, ponašati se u skladu sa zdravim razumom, sa odgovornošću, pa i posluhom institucijama koje su zadužene da nam daju instrukcije. Neka Gospodin sačuva nas upravo koji molimo za ovaj njegov kruh i nosušnju. Vjerujem i na Boga. Jedinog rođenog Sina Božjega, rođenog od Otca i svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođenog istinom, istovini nas od zemlje, o kojem je sve stvoreno, koji je rekao nas ljudi na našeg spasenja, sišao s nebesa, i otjelovio se pod svetu od Marije Grice i postao čovjekom. Rasel je kruter za nas, pod pocijem Pilatom, mučenim i potom. I uzkrsnuo na treći dan pod svetom Krisom. I uzašao na nju cijelu zdecenu osu. I uvreći doće slavu suviti žive i mrtve. U njegovu kraljestvu neće biti kraja i u duha svijeta Gospodina i život Oca, koji izbaci od Oca i Sina, srcem i Sinom zbogačnosti za jedne stvari, koji je ovdje korocama i u jednu svijetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedan jedno krštenje za oproštenje grijeha, i iščekuje uskrsnu četvrti i živog budućega vijeka. Draga braće i sestre, zahvali nebeskom Ocu na svakoj njegovoj riječi i na daru izabranja u narodu otkupljenika i izrecimo mu ponizne molitve. Rasvijetli svojim duhom život crkve, da uvijek bude vjerna tvojoj riječi, te radost spasenja navješta svakomu čovjeku. Molimo te. Za pastire crkve i sve odgovorno ravnjeno tvojim svetim narodom, da u svijetu evanđelja uvijek raspoznanju što je vječno, a što vremenito i prolazno. Molimo te. Okrijepi Gospodine svojom snagom živote i nastojanja naših misionara i misionarki u širenju radosne vijesti, a sve kršćane potakni na odgovornost za rast tvoga kraljestva među svima koji te još ne upoznaše. Molimo te. Sve one koji raspolažu bogatstvima ovoga svijeta,
Iskreno odgovornaću i brigom ljude i narode koji trpe glad i siromaštvo. Molimo te. Nas ovdje sabrane, prodahni mudrošću Kristova križa, da umijemo ravnati svojim željama i htjenjima, da svoje brige usmjerimo prema Tvome dobru spasenja. Molimo te. Nebeski Oče, usliši molitve svoje zajednice, ispuni je nadom i pouzdanjem u vremenima u kojima živimo. Po Kristu, Gospodu našem. Amen. Svevišnji se naši Gospodine dobri, počme bez intonacije. Otče, otvori nam sinu,
neće trajati na koji se sve zbogljaju. Ne razinam ti rođena u svetu, jer rođena je divica da spasti tada kada je divica. Vrši se koji voljam kada se kaže sveti nama, trpi da mi je razinu za svetu i njih zmučenja. I sve sam je vresa se na svetima, slavu tu je naještano glas, pjevaj učinu. Svemu daje živo se posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome. Stoga te s vjerom molimo, Gospodine, udose se tim istim duhom posvjeti tebe dana, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, Gospodina našeg Isusa Krista, koji nam je poverio slaviti ova tajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh. Tebi zahvali, tebe blagoslovi, razumi kruh i dadi učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraš uzeo kalež, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na odpuštanju grijeha. Ovo činite meni na spomenu. Tajna vjere. Zato, Gospodine, slavimo spomen muke Sina Tvoga, veličanstvo ruske sunća i zašašća nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalu ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje, okrepi nas tijelom i krvom Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, da u Kristu budemo jedno tijelo, jedan duh. Učini nas u sveti vječnim darom za tebe da zadobijemo baštu svojim odabranicima, blažnom djevicom Bogorodicom Marijom, blažnim apostolima tvojim slavnim učenicima za sve na svetima. Uzamo se da će nam njihov zavod kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našeg pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom, utvrđu vjeru i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom Čefranom, biskupom našim matom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što se istekava. Usliši molbe ove svoje zajednice, koja tvoje mrežda ovdje pred tobom stoji. Se sinovi kćeri svoje širom svijeta, ti blagi oče mnostog se privedi. Našu pokojnu braću i sestre, i sve koje tvoje ljubav pređoše svoga svijeta,
da prosto primi svoje kraljestvo, gdje svim i nam zajedno svima vječno žive tvoje slavi, po Kristu našem gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, te Bogu Otcu sve moguće, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vijekova. Amen. Sada se moliti za kruh. Kruh. Sve o kruhu, sve što je povezano s kruhom, ali ćemo moliti i za onaj kruh drugi koji je tijelo Isusovo, da nam taj kruh bude duhovna hrana. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milost tvoj mir ove naše dane, da pomoć tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blažnu nadu, dolazak spasitelja našeg Isusa Krista. Jer tvoje je kraljestvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavlja, mir vam svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj nam mir i jedinstvo, kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Mir, Gospodi, bio vas da s vama. I s duhom tvojim. Poželimo u srcu mir, jedni drugima mir cijelome svijetu.
Pomolimo se, gospodine, jovamo se kimo približite u svojoj crkvi, vrati nas premenitom pomoći i uči većom mudrosti, po Kristu, gospodinu našem. Svega majesti možete kratko svjesti. Ovaj prekrasni dan, 18. listopada, je dan kad smo evo slavili misijski dan, dan kruha. Vaše prirode za misije možete staviti na izlazu. Mi se još imamo popodne u 17. vraćam se ovdje u 19. sati. Blagani kroz tjedan, 19.10. sutra Sveti Petar Kratarski, veliki reformator, Franjevac 16. stoljeća. U četvrtak je Sveti Papa Ivan Pavao II. 23.10. u petak je Sveti Ivan Kapistran, Franjevac koji je vodio obranu od Turaka i nisu se priključili novi Dubrovčan, jer je odavde krenuo prema Smedere, gdje su se vodile bitke s Turcima. Pokopan je u roku, a nažalost je u Rusu srpske snage ništa. Na veliki čovjek koji je vodio obranu Beograda i sredi sinima, to je Smedera, i obranio tada baš koje brani, mislim, broj suša. Takva je ta nemila sudbina. Već smo navijestili, je ovo utorak, 20.10. 19. sati, doće misiona Fra Ilija Barišić. To je ona prije 3 godine bio tu, s bratom, pravi misionar iz Afrike. On će doći ovdje, na večer misiju, pričat će nam o svom radu i sadašnjem stanju Kongu. E pa sad, bilo bi lijepo da nas se skupi bavio nikakvog u nas ima, ali bolje se obucite i u buduće se bolje oblačite za ove mise na otvoreno, da će puhat, ono treba da iskuće, uvijek ponesite vjetro, uvijek se dobro obucite kad dođete na mišu. Vjetro se nasunite. Dakle, doće Ilija utora, kumovi osobito, a ne samo oni, dođite, čujte što radi i da žrtve naše, vaše, nisu zavodne. Svaki euro, dolar, euro, kuna koji ste dali za tu djecu, vidjet ćete da je dobro iskorišteno i da će djeca koja nemaju i ne bi imala mogućnost da se školuju biti školova, upravo i našim malim doprinosima našu skupu. Evo ja vam odajem visokim znanjima, ako nismo baš narasli kako smo očekivali, imamo na 60 vlas, manje je neki dan više 50, ali i to je već rijeki broj. I doći nedelje je misa u Komovcu, u 9.30. Iduće nedelje prelaze na zimsko računanje vremena. Od iduće nedelje mi se naveće u 18 sati, a drugo ništa se neće promijeniti, ali ćemo jedan sat duže spavati. U tijeku je biskupska pobožnost, molitva krunice. Još jednom apeliramo, imamo ovako predivnu mogućnost da slavimo na otvorenom kako vijek imaju, divnom hvalosti o sučanom danu koji nas ispunja posebnom umjerinom i snagom, ali to još uvijek ne znači da ne moramo biti oprezni. Mi nemamo
ne moramo nositi maske, nemamo ograničiti broj, ali moramo biti obrezni pa vam i to na srce stane. Sada poslije misle će Manuela i Petar, ako su djeca bila dobra, to je nema skrivi dobro. Odlično. Ona ćemo svi u djeci podijeliti kruha i ovih narančina, ovih ovima, djeca do petog, šestog raza. Ovdje završam svetu misu. Gospodin s vama. Blagoslovio vas omogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru. Hvala. Hvala.